Najpopularnija pjevačica i kantautorica u Hrvatskoj, Mija Dimšić, nastupila je u Slavonskom Brodu i svojim novim starim pjesmama raspjevala i rasplesala Brođane. Sve moje pjesme do sad na prvom albumu, nekoliko božićnih, nekoliko mojih najdražih obrada, tako da je jedan miks svega i svačega. Snimila sam ovaj mjesec baš i božićni album, pa onda neke od pjesama sad imam poseban nekako adventski program u kojem izvodim i nekoliko tih pjesama koje sam izabrala, ali naravno i ostatak mojih autorskih stvari. Neki dan sam izdala pjesmu koja je single sa mog božićnog albuma. Pjesma se zove Cimeti čaj. Evo, napisala sam ju u suradnji sa svojim suradnikom od početka, Vjekoslavom Dimterom. Pjesma koju sam namijenila baš tako za odmor, za blagdane, za neke lijepe trenutke koje si svi želimo za Badnjak i Božić i nadam se da će mnogim ljudima uljepšati ove blagdane. O mladoj Osječanki s razlogom se toliko govori, posljednjih mjeseci niže nagrade. Tako je ovoga tjedna dobila i priznanje ženskog izvođača godine za pjesmu Bezimeni. Osjećam se iznimno polaskano, sretno. Riječ je o nagradi Hrvatske diskografske udruge koja je baš čisto nagrada struke koja se zapravo dodjeljuje po radijskom emitiranju od cijele godine i drago mi je što su glazbeni urednici evo toliko puta zavrtili moju pjesmu da se našla tako na samom vrhu liste, što me zapravo i učinilo ženskim pjevačem godine. Mija je uzdrmala glazbenu scenu svojim prvijencem pjesmom Život nije siv, a otkriva da je ona nastala jedne nedjelje kada je imala razmiricu s majkom. Pitala me zapravo hoću li ja biti sretna u glazbi jer je ona bila, mislim, roditelji su mi bili dosta skeptični u početku prema tome kako ću od toga moći živjeti i hoće li me to učiniti sretnom. I onda tako zapravo je došla ideja za onaj prvi stih, bojiš se da sreću neću naći, tako dalje i tako dalje. I onda je sve zapravo bila moja refleksija na to da mislim da mogu biti ono što jesam i da mogu zapravo sama pronaći svoj put. Pronašla ga je u glazbi, a kako se nosi s popularnošću? To mi jako neobično zvuči, moram priznati da se baš na sve ovo još navikavam i na taj novi način života, na koncerte diljem Hrvatske gdje upoznam toliku masu ljudi da nekad više izgubim se i sama u zapravo toj gomili komentara, što pozitivnih, što negativnih, ali bitno mi je da se evo navečer prije spavanja da se sjetim da je to uvijek bila moja želja, moj san i da najviše na svijetu zapravo volim stvarati glazbu, pa se nadam da ću imati priliku još puno, puno godina opstati u ovom poslu. Nakon radnog prosinca mlada se glazbenica veseli neradnom Božiću, blagdansko vrijeme provešće u društvu najbližih. Na svu sreću Badnjak i Božić će mi biti ono, totalno ću biti slobodna, mislim da mi to sad jako treba nakon ovog vrlo turbulentnog 12. mjeseca i baš želim ono, radit što radim svake godine sa svojima doma, ležat, jest, gledat filmove, baš onako totalno opuštanje. Vraćaš se u Slavonski Brod? Ma naravno, mislim kad tad, samo je pitanje prigode i naravno sve će biti najavljeno kad bude dogovoreno.